Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, pripremamo se za moju kandidaturu za predsjednika Hrvatske države. Ja, ako se uspijem kandidirati za predsjednika Hrvatske države i ako postanem predsjednik Hrvatske države vašom podrškom, vjerujte, neću ljetovati na Brijunima u komunističkoj rezidenciji kao Zoran Milanović, Kolinda Grabar-Kitarović ili Ivo Josipović ili Stipe Mesić ili Franjo Tuđman. Ako postanem predsjednik Hrvatske države, neću koristiti za privatne svrhe niti helikoptere da me voze do Hvara ili do Korčule ili do bilo kojeg mjesta u Republici Hrvatskoj. Znači, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, ja ću biti predsjednik svih Hrvata. Ja ću biti predsjednik svih onih koji vole hrvatsku domovinu. Svi onih koji su stvarali hrvatsku državu. Ja ću biti predsjednik koji će hodati među Hrvaticama i Hrvatima. Znači, ljetovat ću tamo gdje i vi ljetujete. Vozit ću se svojim privatnim automobilom i neću se bojati za svoj život kao što se boji Zoran Milanović ili prijašnji predsjednici. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, ovom priliku vas pozivam da ako ste spremni mene podržati, da mi se javite na broj 099-827-6510, jer treba mi što više ljudi za prikupljanje potpisa. Jer ne da nam treba 10.000, treba nam i više od 10.000, treba nam i 12.000 potpisa radi sigurnosti, radi toga da nam ne ponište koji potpis. Znači, ja ne mogu sam, ja imam ljude, ali što više nas treba biti, treba nas biti koji ćemo krenuti onih 10-12 dana da prikupimo tih 12.000 potpisa. Znači, svaki dan po 1.000 potpisa. Znači, još jedanput, ako želite, ako ste u mogućnosti, da mi se javite na 099-827-6510. Također, netko će skupiti 20 potpisa, neko će skupiti 30, 50, neko će skupiti 100, neko će skupiti 200, 300, a imam koji će mi skupiti, kao što mi je rečeno, a ja vjerujem u njihove mogućnosti, i po 1.000 potpisa. Znači, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, moramo se boriti protiv ove komunističke zmije koja vlada hrvatskom državom, koja nameće svoje kandidate. I na ovim predsjedničkim izborima bit će Dragan Primorac i Zoran Milanović, znači djeca komunizma, znači djeca komunista, komunističke zmije, kandidati. Sigurno ne želite da oni budu predsjednički kandidati, da oni budu predsjednici Hrvatske države, vama. Zato podržite me kao dragovoljca Domovinskog rata, kao prvaša koji se nisam prodao nikada HDZ-u, niti SDP-u, niti nikome. I zato sam ovdje gdje jesam. Zato ne mogu ni u jedne medije, osim preko ovog YouTube kanala ili preko ostalih društvenih mreža. Znači, još jedanput, pozivam vas da mi se javite na broj mobitela 099-827-6510, da stupimo u kontakt i da krenemo u borbu za oslobađanje Hrvatske države. A Hrvatsku državu ćemo osloboditi zajedno s Isusom Kristom, i ja sam u to siguran i 100% uvjeren.